Radi se o tome da u ove dvije memoarske knjige Šeks govori o događanjima negdje u grubo rečeno od proljeća 93. pa do proljeća 94. kada se nalazi u središtu kolopleta okolnosti koje se definiraju ratom u Bosni i Hercegovini, s velikom krizom hrvatskog državnog vrha i krizom vrha Hrvatske demokratske zajednice poznatom pod nazivom Puč Manolić-Mesić. Dakle, ta dva događaja se integrirano nalaze u ove, opisana na jednoj dokumentarnoj razini u ove dvije knjige memoara, i iz njih se zapravo vidi sljedeće. Vidi se jedna nestabilnost i konačno pronalazak najboljeg, najrealističnijeg rješenja odnosa Hrvatske prema kompleksu sukoba u Bosni i Hercegovini, te činjenice da Manolić i Mesić nasuprot onoga što kasnije, što i dan danas vole isticati, zapravo nisu kritizirali Tuđmana iz razloga njegove navodno pogrešne politike u Bosni i Hercegovini, nego iz razloga jer su htjeli koristiti jedan međunarodni motiv, dakle sukob u nama susjednoj državi, kako bi se povratili na ranije pozicije moći koje su izgubili u prestrojavanju u vrhu Hrvatske demokratske zajednice početkom 92. godine. Htio bih naglasiti da su ove dvije memoarske knjige iznimno vrijedne zbog toga što se uglavnom temelje na transkriptima ili zapisnicima razgovora vođenih u uredu predsjednika Tuđmana, dakle temelje se na dokumentarnoj podlozi do koje je danas iznimno teško u nekim slučajevima i nemoguće doći, i to bi već samo po sebi trebao biti dodatan mamac za njihovu nabavku.